Ja mislim da u ovom trenutku smo mi svi nesretni. I ponovo to ističem, vlada je sigurno za ovih 5 godina uradila puno stvari, dobrih stvari. Žalosni smo što je evo u zadnja 2-3 mjeseca ova događanja, što predstavljaju vladu samo u negativnom kontekstu. Mi smo donijeli zajedničku odluku da je to pitanje koje ne može se odložiti, jer se prijedlog je i kriznog stožera Ministarstva zdravstva da se stekli uvjeti da se stanje prirodne nesreće donese odluka o prestanku. To smo potvrdili na stožeru civilne zaštite i danas je to bila redovita sjednica.